Danas oko 15 sati u naselju Dobrinja u blizini Tuzle 58-godišnji muškarac inicijala SM je ispalio hitac iz pištolja u svoju suprugu AM, 56-godišnju AM, nanio je dakle jednu prostrelnu povredu u predjelu grudnog koša. Prema posljednjim informacijama koje imamo s UKC-a, žena je van životne opasnosti. Također ISM je zadržan na UKC-u Tuzla, dakle nakon ovog događaja njemu je pozvalo, ukazujemo se ljekarska pomoć, nakon toga će biti lišen slobode. Uviđaj na terenu obavlja tužilac kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona u saradnji sa odjeljenjem kriminalističke policije policijske uprave Tuzla. Biće izdata naredba oduzimanje krvi i urina i neke druge naredbe i nalozi policiji kako bi se utvrdile sve okolnosti pod kojima je došlo do ovog događaja.